Manje od mjesec dana ostalo je do ulaska Hrvatske u Europsku uniju. U tom razdoblju moraju biti riješena određena tehnička pitanja koja se nameću pograničnim općinama naše zemlje na granici sa Europskom unijom dugoj 1000 km. Naglašeno je to i tijekom posjeta specijalnog predstavnika Europske unije Petera Sorensena općini Gradiška. Specijalni predstavnik Europske unije u Bosni i Hercegovini Peter Sorensen potvrdio je da su u toku razgovori između Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Europske komisije o načinu na koji će stanovnici pograničnih područja moći prelaziti buduću granicu Europske unije. Podsjetio je da je obaveza Hrvatske da poštuje sistem kakav postoji u Europskoj uniji, a čijim dijelom ona postaje. Optimista sam u pogledu tog rješenja, ali trenutno ne mogu da vam kažem kako će ono biti, jer će to biti odluka svih uključenih strana. Iščekujući ovu odluku, građani ipak ubrzano vade biometrijske pasoše. Treba će mi vjerojatno vize ili nešto tako. Pošto sam ja iz nekih obližnjih sela, ne mogu, znači moram sa pasošom. Ako kažu da može, može, ako ne može, ne moramo vaditi i tako. Baš se danas trudim da pravim pasoš. Očekujemo i podršku gospodina Sorensena u razgovorima sa gospodinom Đakulom i sa gospodinom Špirićem vezano za mogućnosti i potrebu proširenja postojećeg carinskog terminala. Europska unija podržava izgradnju novog mosta i infrastrukture na postojećem i novom graničnom prijelazu. Preko ovog prijelaza dnevno pređe 400 kamiona, 350 putničkih vozila i 80 autobusa.